Marko Pašalić i Ivan Smolčić više nisu igrači Rijeke. Eto, prije nego li što počnem pričati više o Marku Pašaliću i Smolčiću te njihovim odlascima iz Rijeke, htio bih vas samo zamoliti da se pretplatite na kanal jer nam samo 10 subscribera nedostaje do 300 pretplatnika. Idemo početi od najzvučnijeg transfera od ova dva. Marko Pašalić, sjajno desno krilo Rijeke, zvijezda HNL-a, nažalost prelazi u američki Orlando. U MLS plaća će mu biti 10 puta veća nego što je u Rijeci, a Rijeka će za njega dobiti 5 miliona, ali još su tu mogući neki bonusi. Znači možemo očekivati otprilike 5,5 milijuna za Pašalića. Tez je ovaj transfer za klub, ali i za Marka jedan jako dobar transfer. Marko je ovdje proveo prekrasnih 1,5 dana, došao u Rijeku u ljeto 2023. Marka je u Rijeci obilježila njegova sjajna ljevica koja mu je donijela otprilike 15 pogodaka u najdrežem nam adresu. Jako uz njegove sjajne igre i tu sjajnu lijevu nogu obilježile su ga oscilacije u formi jer ne može se oslanjati samo na taj jedan potez, znači izbačaj na lijevu nogu i šut izvana. Mada to mu stvarno ide zadnjih par utakmica i stvarno je sjajan. To je zadnje 2 utakmice protiv Slavina i Lokomotive. Jedini njegov očigledan minus je, znači prije spomenute te oscilacije u formi i to da je u gostujućim utakmicama nevidljiv. U svojem vremenu u Rijeci zabio je samo 2 pogotka u gostujućim utakmicama, koliko se ja sjećam, protiv Lila i protiv Osijeka. Marko prema Transfer Marketu vrijedi 4 miliona eura i ovaj posao financijski za njega je sjajan, ali igrački ne tako ako želi ostati u hrvatskoj reprezentaciji, jer sigurno nije bio dobar potez otići u Ameriku. Bolje da je otišao negdje u Europu, ali očito ponuda nekih nije bilo. Idemo sada na našeg kapetana Ivana Smolčića koji je došao u Rijeku kao dječak, ali eto, odlazi kao kapetan. Meni je jako dragi igrač, ali ne draži od Marka Pašalića. Naš kapetan odlazi najvjerojatnije u Como. Kako na Twitteru piše Daniel Vukušić, njegov odlazak nije siguran, nije potvrđen, te službena ponuda još nije došla i on se očekuje danas u prvih 11 protiv Varaždina. Pomalo nevjerojatno da su u ovom prijelaznom roku, to jest da će nas najvjerojatnije napustiti i kapetan i dokapetan koji nas je već napustio i otišao u Dinamo. Ovaj transfer je za njega sjajan, u komu bi zasigurno imao bolju plaću nego što ima sada u Rijeci, a i to je dosta blizu Hrvatskoj, pa bi ga obitelj mogla doći pogledati, on bi mogao navratiti doma, a ne ovo od Marka koji ide preko Atlantika do Amerike. Što se tiče odštete za Smolčića, moguće je otprilike 1,5 milijuna eura da je Como ponudio Rijeci, mada tu bi se pregovaranje moglo doći i do 3 miliona jer Rijeka ima prednost u tim pregovorima jer Como mora ići po desnog beka pošto nemaju trenutačno nijednog u svome kadru. Također se pojavila glasina da bi Toni Fruk mogao napustiti Rijeku. Klub koji ide ne zna se, ali taj transfer mi je dosta nelogičan jer nije kao da se mogu dobiti neke velike pare na njemu. Da, istina je, može se on prodati za 5-6 miliona eura, ali Rijeci pripada samo 35% od toga, pa ako Mišković želi novce, odmah bolje da proda Jankovića ili nekog nego Fruka, jer Fruk je isto važan jako za momčad, a čemu prodaje ako za njega možeš dobiti ti samo 1,5 milijuna eura. Rijeka je na izgled nikad bolji situaciji, +2 nad Hajdukom i +7 nad Dinamom. Ne pamtim kad smo imali tako dobru situaciju za osvojiti naslov prvaka, ali opet ako se sva ova 3 transfera ostvare, pogotovo Frukov koji ima i najmanje šanse da se ostvari, mislim da naše šanse za naslov prvaka su
vrlo male. Današnja utakmica, idemo u goste protiv Varaždina, će nam otkriti koliko toliko na čemu smo, to jest početna postava, jer ako Marko ne bude u prvoj postavi, zna se, znači sigurno je da odlazi, a ako bude, ipak ima nekakve nade da ostane ovdje. Fruk bi trebao biti u početnoj postavi jer ovaj njegov odlazak je tek glasina. Smolčić isto bi trebao zaigrati od prve minute u Varaždinu. Isto tako Đalović je bio vidno uzrujan tijekom svoje pres konferencije uoči današnje utakmice protiv Varaždina, te je rekao da jedan igrač, kako sad stvari stoje, sigurno odlazi, a moglo bi ih biti i više. Kao zamjene za naša dva igrača koji najvjerojatnije odlaze iz Rijeke, istaknuo bih Bogojevića kao zamjenu za Smolčića, a kao zamjenu za Pašalića na desnom krilu, tu je već malo kompliciranije, to jest imamo više opcija. Znači, prva opcija Butić, kog ne bi stavljao, onda Menalo, koji mislim da je igrao desno krilo za Rijeku u svojem prvom mandatu za nas, i onda Đuvara, koji isto mislim da je bio dobar na tom desnom krilu. I eto, dragi gledatelji, to će biti to za današnji video. Nadam se da ste uživali i nadam se da ćemo svi zajedno uživati danas u 5:30 sati, jer Rijeka igra protiv Varaždina, kao što sam spomenuo prije. I eto, nadajmo se pobjedi, nadajmo se da ćemo izvući ta 3 boda i vratiti se iz Varaždina sretni i zadovoljni igrom. I nadajmo se da će što više igrača ostati u Rijeci, jer ova rasprodaja je nevjerojatna.